Ravna Gora prekrasno je mjesto u srcu Gorskog kotara. Poznato je po svojim prirodnim ljepotama i šumovitim planinama koje ga okružuju. Idealno je mjesto za život u skladu s prirodom. U tom lijepom kraju dječja televizija posjetila je 1. razred osnovne škole dr. Branimir Marković. Prvašići su nam oduševljeno pričali o školskim danima. Učiteljica nam je napravila lutkice pa smo se igrali s njima. Škola im se, kažu, jako sviđa. Puno se igraju, a kroz igru naravno i uče. Igrali se, bili na tjelesnom i učili pjesmicu jednu. A osim škole, ovi mališani jako vole i dječju televiziju. Omiljeni lik im je Hlapić. Upravo im je on, kažu, svojom akcijom Poštujte naše znakove pomogao kad su kretali u školu. Daj pet za znakova svijet! Kada su mališani tek krenuli u školu, i njima i roditeljima bilo je najvažnije da sretno i sigurno stignu do škole. Uz Hlapićevu akciju Poštujte naše znakove vrlo su brzo naučili kako se sigurno kretati u prometu i prijeći cestu. Moramo pričekati na semaforu da se upali zeleno svjetlo. Kako se prelazi cesta? Pogledamo lijevo desno, onda pređemo cestu. Njihove prve školske dane svojim je savjetima zauvijek obilježio Hlapić i njegova akcija.